Evo, još jednom vas u ime Policijske uprave Splitsko-dalmatinske lijepo pozdravljam. Danas je potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova gospodin Davor Božinović u posjetu Policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj, gdje je održao radni sastanak zajedno sa načelnikom Policijske uprave i najužim kolegijom. I evo, dat ću vam izjavu vezano uz događaj koji je bio na području Splita 11. siječnja, odnosno prošle subote. Gospodine ministre, izvolite. Hvala lijepa, dobar dan. Upravo smo završili radni sastanak sa kolegijem načelnika Policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Da se u toj takozvanoj tamnoj zoni kriminala radi i proaktivno, da se radi sistematski, jer to je 180 ljudi. U vremenu od nekih nepunih 3 sata zapravo otkrila osobu koju se dovodi u vezu sa počinjenjem. Nakon toga je uslijedilo i kriminalističko istraživanje koje je rezultiralo kaznenom prijavom. Dakle, činjenica je da su policijski službenici vrlo brzo izašli na teren, da su poduzeli sve mjere iz svoje nadležnosti i riješili u ovoj fazi, naravno, taj slučaj na način da se već vodi pravosudni, odnosno sudski postupak. U tom smislu oni su imali i troškovima zdravstvenog sustava, dakle jedan vrlo kompleksan socijalni fenomen, i siguran sam da policija